Tijekom ovog blagdanskog vremena jedni drugima nastojimo uljepšati dane različitim darovima, a najljepši dar koji čovjek ima upravo je njegov život. S jednom dozom krvi ne spašavamo jedan, nego tri vrijedna života, a akcija dobrovoljnog darivanja krvi u Rami omogućila je Ramcima da učine upravo to. Mislim da je to dobar čin davanja krvi i mislim prije svega dobrovoljno darivanje krvi, zašto da ne dati ponovo krv i pomoć drugima ljudima koji imaju, vam reći, mislim, korist od toga. Ogroman interes za darivanje krvi, pogotovo jedna od naših općina koja je, vam reći, među najjačima što se tiče dobrovoljne akcije darivanja krvi. Mislim da je važno posvijestiti ljude da daju češće puta krv, jer jednom spašavamo tri ljudska života, tako da... O tome koliko znači jedna doza krvi i tko sve može doći i učiniti ovo dobro djelo, razgovarali smo s doktoricom Anom Kvesić-Pehar. Super je odaziv, s obzirom da je bila nedavno ovdje akcija, evo imamo opet ljudi koji su evo došli, jer nama su ovi dani naravno bitni, pošto se evo nije radilo, nama je svaka doza bitna, evo jedna doza spašava tri života, jedan čovjek je nama, ako dođe, veliko. Koliko je bitno podizati ljudima svijest o tome, evo što se možda radi kako bi se podigla svijest? Evo, mi svakodnevno imamo naše stranice i na Facebooku i na Instagramu, tako da možete nas i tu zapratiti. Animiramo ljude po školama, po fakultetima, po razno raznim firmama. Vrlo važno je podizati svijest o darivanju krvi, jer znamo evo da se krv ne može napraviti umjetnim putem. Nama je svaki davatelj jako bitan i on je jedini lijek za pacijenta. A neki, nažalost, dođu, ali se vrate bez da dadnu krv, pa što su razlozi zbog kojih ne mogu to učiniti? Da, najčešće evo, u ovim hladnim mjesecima to su prehlade. Evo. Nekako to je privremeno odbijanje, ništa trajno, ti ljudi se mogu vratiti kada ozdrave ili evo, primjena neke terapije trenutno. Evo, to su nekako najčešći razlozi. Pravila za darivanje krvi, evo, da je osoba zdrava, znači da ima od 18 do 65 godina, naravno mi provjeravamo kada osobe dođu, evo, imamo i taj liječnički pregled, provjeru hemoglobina i krvne grupe ako dolaze prvi put, taj liječnički pregled, evo, imamo upitnik kroz koji prođemo ta pitanja, provjeru tlaka, znači i naravno ako je sve u redu čovjek može pristupiti darivanju. Evo, to je otprilike nekih pola sata vremena, a nekome spašava život, znači ništa veliko, svako može povesti nekoga svoga, animirati ga, evo, pogotovo ove velike dane to znači evo svima. Gdje se sve imali akcije u zadnje vrijeme? U zadnjih mjesec dana svugdje smo bili, u 12. mjesecu smo svaki dan imali akciju, evo. Od Rame, Neuma, Širokog, Gruda, Ljubuškog, svugdje smo bili. Tako da evo, to je mjesec kada su nam ispunjeni svi dani. Neki, nažalost, kao što smo čuli, unatoč želji i dobroj volji nisu u mogućnosti dati krv. Neki su tu bili prvi puta, a neki to čine redovno. I uvijek je dobar osjećaj pomoći drugomu. Ljudi inače moraju shvatiti da moraju pomagati jednim drugima na ovaj način, na bilo koji drugi način. Mislimo da bi te akcije o svijesti morale početi iz osnovnih srednjih škola, pa bi se kasnije preprenijele na ostalo stanovništvo. Evo, iz vašeg iskustva, kako je pomoći nekom? Ja sam osobno 32 puta dao do sada krv. Smatram da je to jako pozitivno, jer time pomažemo druge ljude kojima je potrebno. Inače sam u posljednjoj kliničnoj bolnici u Mostaru i svaka doza krvi je jako potrebna, jer je potražnja za dozama krvi baš velika. Ovo mi je prvi put, vjerovali ili ne, uvijek nešto me spriječi, ili fakultet ili obaveze dok sam još bio u srednjoj školi ili posao, teško je sve to malo organizirati, ali evo napokon kad sam ja organizator, mislim nema smisla da ja ne dadnem, pa ovo nikakva nije bolna stvar, tako da sve je okej, prošlo i fino je. Prolazi sve dobro, malo su blagdani bili, pa je jedan broj manji ljudi. Nedavno je bila jako dobra akcija ovdje, ali mislimo da je akcija jako uspješna. Što konkretno znači ovakve akcije? Evo? Mi iz Sportsko-rekreacijske udruge Rama u srcu, inače organiziramo ovdje polumaratone, akvatlone ovdje u Rami u nas i došli smo ideju sa mladeći HDZ-a BiH da napravimo jednu akciju dobrovoljnog darivanja krvi. Prije smo mi radili isto akciju darivanja krvi, pa smo prestali. Drago mi je da smo počeli od ove godine ponovo i nadamo se da će ovo postati ti tradicionalna. Prije svega hvala vama ekipi sa Prvo televizije što ste došli i što ste nas podržali tu medijski. Ovo je dakle posljednja akcija darivanja krvi u općini Proza Rama.
malo nam je nezgodan termin, ono, blagdani i takve stvari, onaj, očekivali smo malo veći broj ljudi, ali solidna je opet brojka, s obzirom da smo prije mjesec dana imali veliki odaziv tu u općini, gdje je bilo preko 70 ljudi, danas je, čini se, cifra oko 20-30 ljudi, ne znam sad točno, moram to poslije provjeriti. Dakle, organizator ove akcije je Mladež HDZ-a BiH Rama i sportsko-rekreativna udruga Rama u srcu i zahvala naravno svim ovima našim darivateljima i vidimo se opet iduće godine. Kada pomažeš drugomu, pomažeš i samom sebi. Daruj krv i spasi tri života.